Srećan pozdrav, dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju šahovskog komentara. Trenutačno igrač koji je u jako dobroj formi, hrvatski igrač je Ante Brkić, koji je imao dva zapažena nastupa u zadnje vrijeme. Jedan je na svjetskom kupu kada je ušao među 32 najbolja. Stvarno jedan lijepi rezultat. Ante je stvarno prikazao jako dobru igru na svjetskom kupu. I nakon toga Grand Swiss, znači najbolji turnir, 100 praktično najboljih igrača, izuzev Carlsena, praktično su svi tamo igrali. Ante je cijelo vrijeme bio u vrhu i pokazat ću vam upravo partiju sa tog svjetskog kupa, sa tog Grand Swissa, kada je igrao protiv nizozemskog igrača Jordana van Foresta, koji je osvojio Vajkanze u društvu svjetskih najboljih igrača, tako da itekako je igrač koji je na nekom već polako naznaci top nivoa, no Ante tu pokazao da može se nositi s takvim igračima. Brkić je u načelu vjeran svom potezu E4, jednostavno to je njegov stil, voli napadati. Znao je nekada igrati D4, recimo pogotovo u mlađim onako danima, no E4 je njegova forca. Van Forest igra C5 u načelu, zna nekad odigrati nešto drugo, no također jedan igrač koji želi taj otvoreni fajt, a za to je idealna Sicilijanka. Možda i vi tako rezonirate, ne znam koliko od vas igraju, kada igrate, probate odigrati Sicilijanku. No Sicilijanka stvarno nekako taj raspored figura jednog i drugog igrača je jednostavno preduvjet za veliki fajt. Skakač F3, u načelu igrači kada već igraju otvor E4 i kad igraju protiv Sicilijanke, malo koji igrač nije spreman za igrati tu otvorenu Sicilijanku koju se mijenja taj D pješak i otvara se centar. Jednostavno to je po teoriji otvaranja iskristaliziralo se kao glavno i tu nema neke dileme da to nije najbolje. D6, uzeti, skakač F6, skakač C3, A6. Mislim, ja sam, kad sam igrao ovu varijantu sa crnima, bi obično bio vjeran klasičnoj Sicilijanki sa skakač C3, ali Najdorf je danas, ako ste mlad igrač, ako ste igrač koji želi se sudarati sa svjetskim topom, morate igrati Najdorfovu Sicilijanku i jednostavno to je jedini put i za napredak, i za ići u korak sa vrhom. Od naših igrača upravo Ante Brkić igra s crnima, Najdorfovu Sicilijanku. Ivan Šarić je dodao na repertoar prije nekoliko godina. Zdenko Kožul također, koji je bio dugo vjeran klasičnoj Sicilijanci. Znači jednostavno to je put koji treba slijediti. Također od naših igrača, recimo Najdorfovu Sicilijanku, sjajno igra velomajstor Palac. Brkić je igrao razne Sicilijanke. Prije kad je kretao, igrao je forsirane varijante koje nastaju sa potezom lovac G5. Onda je počeo igrati i neke druge varijante i sad zanimljivo da se vraća tom potezu, prvotnom potezu lovac G5. Inače, na potez lovac G5 morate imati rješenje. Na druge poteze možete malo nešto improvizirati, čak i za vrijeme partije, znači uopće da niste u pripremi nešto pripremili, ali na potez lovac G5 morate znati što radite. Znači, na lovac G5 morate biti spremni na nekakvi forsirani 10-15 poteza. Zašto? Zato što je to vrlo direktna igra koja nastaje nakon poteza E6 i F4. Vrlo brzo vodi u direktan fajt. Ovdje je poznati potez ta varijanta otrovnog pješaka, da se našalim, koja nastaje nakon poteza dama D2, dama B2 ili dama D3. Poznata je čak bila i u meču Fischer-Spassky u Reykjaviku, kada je Spassky igrao, mislim da je igrao dvije partije sa bijelima, baš ovu varijantu, jednu je čak dobio Fischera. Prvo je bio slabiji, a u drugo je dobio, što je tad pokazao da je ta varijanta itekako onako oštra, jer je vezano za tu varijantu otrovnog pješaka. Zašto otrovno? Zato što crni zapostavlja razvoj i stvarno izgleda to opasno. Rekao Ivanču, kad su ga jednom pitali, bio je u hotelu, Ivanču je onako osebujan tip, svjetski top igrač, ali osebujan tip, kad je bio u hotelu na svadbi, pa su ga prepoznali ka Ukrajini, gdje je on velika zvijezda, i pozvali su ga da kaže nešto mladencima. Onda je rekao jednu rečenicu u svom stilu koja je mene ovako jako, jako nasmijala. Rekao je mladencima, brak
je kao varijanta otrovnog pješaka u Sicilijanci. I nasmijao se i svi su naravno prosnuli smijeh kad pogledate ovu poziciju i tekako je oštra i opasna. Lovac je C7, nešto rijeđi potez, znači, odnosno potez koji ipak zahtjeva malo manje bijelom odgovorniju igru, a opet crnom ipak crnom također je nešto manje zahtjevan, ali ipak daje inicijativu u ruke bijelom. Zato što u otrovnom pješaku bijeli mora, varijanta otrovnog pješaka zahtjeva od bijelog inicijativnu igru, zahtjeva odgovore na pitanja, dok ovdje od bijelog zahtjeva jednostavno nekakvi par razvojnih poteza, pa će onda kasnije vidjeti što mu je predak koji mu je dobro došao. I sad ta dama umjesto na D2 ide na F3, vidjet ćemo kasnije zašto je dobra na F3. Slijedi potez dama C7. Sad su ovo neki detalji, spriječava se potez E5, jer dama sa C7 kontrolira centar posredno. Rohada, skakaš D7. E sad, tipična varijanta u Sicilijanci, kad se iziđe iz otvaranja sa velikom rohadom, slijedi guračina na drugoj strani, ide se potez G4. I sad ta pješačka masa se pojavljuje i nije jednostavno crnom reagirati. Slijedi potez H6, lovac F6, lovac F6. Zašto je bijeli dao lovca? Pa zato da jednostavno zauzme još više prostora da se taj lovac makne kako bi pješaci mogli još više napasti. Igra potez H4. E sad, ova pješačka falanga bijelog stvarno izgleda impresivno. Četiri pješaka od kojih ne znate koji će se prvi pokrenuti i morate imati jako dobre živce igrati ovu varijantu s crnima, no ako dovoljno analizirate, ako ste poznati, ako vam je poznato što treba raditi, a Jordanu sigurno je, nije sigurno paničario, jer na potez skakač B6, G5, igra potez lovac D4. Daje lovca, zanimljivo, prvo se bijeli rastao sa lovačkim parom, dao je lovca, sad se crni rastaje sa lovačkim parom. Zašto? Zato što na uzimanje HG5, sad se vidi ovaj položaj, bitan položaj bijele dame na F3, koja nakon izmjene brani topa i sprema se prodreti u kamp crnog na potez lovac E7, igra potez dama H8. Šah, lovac F8, F5. Vrlo neugodna pozicija, recimo na potez E5. Crnog. Sad već postoji direktno oborenje crne strategije, odnosno crne pozicije. To je potez pucanju prazno, ali često potez koji je tipičan za ovu varijantu da se žrtvuje skakač i otvori se put napada na točku D6. Uzima, napada se dama i na micanje dame slijedi potez skakač D6 šah. Lovac je vezan, ne može uzeti skakača, a na kralje 7 slijedi novi napad i kad kralj dođe gore, partija se završava matom. To bi bila jedna lijepa slika, naravno crni zna za taj plan, stoga neće uzeti na G5, nego ovdje uzima na D4, tom D4 i igra potez dama C5. Damu dolazi na C5, malo daje zraka i pokušava poremetiti bijelog topa. Brkić igra potez top D2. Ovo su pozicije koje Brkić igra jako dobro i ja ga dobro poznajem. Igrao sam puno partija s Antom i znam da Ante ovdje igra snagom top igrača i da neće biti lako nikom ko uđe u ovakve pozicije protiv njega. Lovac D7, lovac E2. E sad, po vlastitom kazanju, kad smo komunicirali nakon ove partije, Ante mi je rekao da je ovdje top C8 bio potez koji je on odmah osjetio da ima šansu za napraviti prednost. Vjerojatno je najbolje bilo potez skakač A4, lovac A4 i onda u nekom trenutku iskoristiti taj joker velike bijega u veliku rohadu. Ne odmah, zato što na odmah rohadu slijedilo bi top D1, napad na D pješaka. Ako crni brani sa lovac C6, slijedi jedan lijep potez top D4 koji postavlja prijetnju. U šahu je jako bitno postaviti prijetnju, a to je prijetnja B4 kada crna dama neće više imati mjesta za bijeg, bit će ulovljeno ploči. Sad, na ploči sad crni mora već raditi neke ustupke, bježati, recimo da je inkomodirana ta dama na C5. Top C8 i sad Ante je rekao da je odmah vidio da ima ovu mogućnost GH6.
ne GH6, neće crni uzimati GH6 zato što bijeli onda igra top D1, stišće ga na C6 i počinje damom ulaziti po kraljevom krilu kad je poremetio topa. I sad na kralje 7 igra top G1 i sljedeći potez prodire damom. Stoga ovdje na uzimanje pješakom mora uzeti top H6 i sad taj važan potez kojim se betonira to damino krilo i izolira ovaj top. Slijedio je skakač A4, uzeto. B3 bi možda bilo preuranjeno, stoga Ante igra ovdje potez C3. Na ovaj način rješava se napada na C2 pješaka. Lova C6. E sad, bijeli, mislim, pozicija je dalje vrlo oštra, ali bijelom je nekako lakše naći točku napada, to je točka D6, igra potez top D1. Sad, crni je taj koji bira na koji način se braniti. Ako brani direktno stop D8, bijeli bi igrao potez stop D4 i sad na F5, kao vezivanje i napada točku E4, slijedi potez dama G3 i ovdje morate imati čelične živce da sa crnima ne odigrate neki potez koji odmah gubi partiju jer je ta harmonija narušena. Stalno nešto bijeli prijeti. Ovdje igra potez lovac A4 van forest. Napada na D1, B3, lovac B5. Pokušava izmjenom bilo polja za stvoriti neke preduvjete, neke rupe u crnoj poziciji. Važno je recimo reći da na potez dama A3 ne idu nikakve žrtve, jer bijeli top na drugom redu savršeno drži bijelu poziciju. Ovdje je igran potez lovac B5. Lovac B5 ne bi bilo dobro bijelom, jer zapravo nakon AB5 crni bi imao tu mogućnost pritiska sa B pješakom po C liniji, stoga to nema potrebe. Igra potez C4, ograničava bjelopojnog lovca crnog. Ono što je važno, da je ovo ipak onako riskantan potez, no bijeli kralj je dovoljno siguran, nema straha. Topovi su tu, dama, a lovac nema straha da će biti ugrožen. Slijedio je potez lovac C6. E sad, tipičan potez za šahovske velemajstore. Crni sada možda prijeti B5. Naravno da je primamljivo sada bijelim topom uzeti D pješaka. No nekad je materijal nešto što ne treba uzimati po svaku cijenu. Bitno je konsolidirati poziciju i onda kasnije stvoriti preduvjete za osvajanje materijala. Stoga Brkić ovdje igra potez kralj B2. E sad je zanimljivo recimo da na neki potez, ajmo reći kralj F8, i na top D6 slijedi lovac D5, jedan lijepa mogućnost kojim se kao prekida komunikacija bijelih topova i top je napadnut, no transformacija prednosti. Kada osvojite pješaka, onda već postoji šansa da žrtvujete topa za lovca, tu žrtvu kvalitete, jer već imate pješaka ulovljenog, znači na top D5, ED5, top D5, recimo ovaka neka pozicija. Pogledajte, bijeli ima pod kontrolom D liniju, ima čvrsti centar, a topovi crnog su zapravo trenutačno ograničeni. I ovakvu poziciju je vrlo neugodno igrati i ne čudi me da Van Forest nije htio ući u ovako nešto. Znači, on ovdje na kralj B2 ne igra potez kralj F8 sa ovom kombinacijom, nego igra potez top D8. E sad, kako sad dalje pritisnuti? Sada Brkić igra odlično. Igra potez dama G3. Žrtva pješaka. Važno je reći da na kralj F8, znači bijeli je napao na G7, na kralj F8 slijedilo bi E5, koristi vezivanje po D liniji, i na D5, recimo nekakav potez koji je iznuđen, slijedi potez F5. E, ovo je luksus koji si bijeli može dopustiti. Znači, bijeli može otvarati poziciju crnu jer ima više prostora, ima bolje postavljene figure i neka žrtva pješaka otvaranjem pozicije, on će prodreti u crnu poziciju. Dok crnom nije lako napipati bijelog kralja, recimo ovdje na poteze F5, bijeli igra potez dama G5, napada topa na D8, napada pješaka na F5, nakon toga kad se otvore linije, bit će još više šansi za napad. Slijedilo je lovac E4, prihvaća bačenu rukavicu, pokušava uzeti pješaka. Sad je recimo ideja na dama G7 da se brani sa top H7. Lovac podržava topa i pokušava tjerati bijelu damu, no ovdje slijedi jedan super potez, jedan potez dama D4.
Top D4. Kao što sam rekao, Ante u ovim pozicijama i itekako dobar, ima odličan proračun na razini top igrača i ne čudi me da je ovdje vidio potez više ili bio precizniji od svog protivnika koji je eminentan igrač. Koja je poanta? Na potez F5 sada uzima dama G7, jer je pješak na F5 prekrio lovca i sada lovac više ne podržava topa. Sad top ne može doći na H7. Znači, to je prva finesa. Druga finesa na potez D5, ide dama G7 i na top F7, dama G5. I sad, drži D liniju, prijeti uzeti topom lovca, jer dama gleda rengenom crnu damu. Znači, sad je to nekakav multifunkcionalno vezivanje po D liniji i vezivanje po petom redu. Znači, kada prijeti uzeti topom lovca, jednostavno se raspada pozicija. Dama F5, dama G7 je igrano, top H7. E sad još jedan ovako zanimljiv potez koji igra Ante, igra potez dama G1. Gleda možda damom ići na drugu stranu, priprema potez lovcem. Sad je ovdje igran potez dama F6 i važan potez koji često se dogodi. Kada igrate oštru partiju, često je zapravo prijelaz iz središnjice u završnicu taj koji vam povećava prednost. Ovdje igra potez dama G5. Super potez kojim stvara dva opasna pješaka, vidjet ćemo kako. Igran je uzeto je. I sada na D5, CD5 uzima. Sad se pojavljuju neki matni motivi. Sad se možete pitati, pa kako sad matni motivi? Nema puno figura, nema dama na ploči, ali u šahu, čak i u završnicama postoji ta kombinatorika. Ovdje potez na lovac D3, lovac D5 slijedio bi lijepi potez odvlačenje lovac F3 i na uzimanje zapravo. Sad vidimo koliko taj G pješak na G5 ne da bijeg crnom kralju. Ovdje je igran potez ED5 i sad još jedan potez koristi, prvo igra potez H6, koristi tog svog slobodnjaka. Na lovac C4 to bi bilo preuranjeno, bi sad bijeli pješak pao na H5. Lovac ga je branio, sad igra prvo potez H6 i na kralje 7, e sad igra lovac C4. Znači, kad je utvrdio H pješaka, sad igra to odvlačenje. DC4, ne uzimati topa, nego opet mat. Još jedan lijepi mat. Sada H6 pješak drži polje za bijeg crnog kralja. Prije to bio G5 pješak, sad je to H6 pješak. Na top H8, da obrani topa, slijedilo je top P1. Super potez, opet na DC4 slijedi matna igra. Ništa se nije promijenilo. Jednostavno, crni kralj ne može bježati van. Na F5... što je igrano potez, sada Brkić privodi partiju kraju i igra super potez top D5. Koristi vezivanje, slijedilo je top F8, top E5, kralj D6, jednostavno igra sada super precizno, pokreće pješake, kad su pješaci tako daleko, bitno ih je pokrenuti. Na top H6 gubi zbog G7, jedan lijepi potez kojim prijeti promociju. Top može dati šah, no nakon ovog poteza ide potez top G8, brani G pješaka i lovac će sljedeći potez uzeti topa. Igran je potez B5, no pogledajte sad ovo, G7 i crni predaje. Zašto predaje? Zato što na BC4 uzme topom damu, uzme topa i promovira damu. Nakon uzimanja ide potez top G1, topovi su prejaki, šah, šah i sljedeći potez igra H7 i topovi ulaze, sljedeći potez ulazi top G8 i tu nema spasa. Pogledajte koliko mu je taj H pješak bio snaga i zato treba cijeniti onaj trenutak kad je rekao Brkić, tu sam vidio da mogu uzeti na H6 i gurnuti H pješaka i evo na kraju taj pješak mu je donio pobjedu. Do sljedećeg puta, srdačan pozdrav!